finalizirati pitanje. Pa imam, eto, kad sam već karton zaradio, da nešto makar i pitam. Ovo to vezano za tu podjelu para u usta. Da. Zašto si u stvari ti dobio novac? Jel si nešto napravio za taj novac? Ništa, da imamo za hranu, tako je. Što? Za hranu? Ja, mislim, nisam tražio, sam je Milenko to podijelio, nisam i očekivao da dobijem novac i ništa. Znači, nisi ništa napravio, a dobio si novac? Nisam ništa, i taj novac sam i tu i ostavio. Ti 150 maraka, 200. Gdje si ostavio? Mislim, tu, potrošili smo u Sarajevo. A, ostavio. Ne imam više, pitao. Hvala. Imam Milenko. Izvolite. Vanje. Kako? Da li ti slučajno, da li ti je poznato, da li si vidio stvari, da li si ikad vidio da sam ja ili Turković ili bilo ko počinio neko krivično djelo? Pa nije poznato. Nije? Nije. Dobro. Imam još jedno pitanje. U ovoj izjavi si nešto pominjao Nikolovani Tetejac. Da. Ja sam ja nosio. Je li tebi poznato da je Danilo Planinčić volio Nikolovane Tetejce? Jeste. I da mu je policija uzmala Nikolovane Tetejce da je ponovo nabavljao? To sam čuo. Je li ti poznato? Pa to sam čuo. Čuo sam. I još jedno pitanje, da li je tebi ikad policija uzmala oružje, kako je bilo šta? Jeste. Hvala, nema što pitanje. Dobar dan za svjedoka. Reste nam ime i prezime. Planinić Danijel. Ime oca? Mirko. Po zanimanju ste? Student. Gdje ste nastanjeni? Bijeljna. Ja želim nešto da kažem sam prije, a nešto počnemo. Samo da ja vama dam upozorenje, pa ćete reći. Vi se saslušavate kao svjedok u ovom predmetu. Dužnost svjedoka da govori istinu, lažno svjedočenje predstavlja krivično djelo. Nećete polagati zakletvu jer ste optuženi i osuđeni u ovom predmetu. I sad izvolite reći. Ja ne želim da svjedočim ni protiv Milinka Lakća, ni protiv Zijala Turkovića. Svjestan sam da mogu biti krivično gonjen, znači nemam ništa protiv. Znate li da možete biti novčano kažnjeni što odbijate da svjedočite? Znam, sve znam. I da vam se može odrediti pritvor ako i dalje odbijate? Da. I na sve pristajete? Da. Ako nam možete samo dozvoliti, mi smo zaboravili original izjave. Da prezentiramo samo original izjave, da identifikujemo da li je to potpis na njegove izjave. Ako možete dati 5 minuta da donesemo tu izjavu. I mi nećemo imati više pitanje. Dobro. Daniel, ste vi dali iskaz? Da. Jeste? Da, znači ja imam fotokopiju ovdje čas sude. Danas je greška Panoš 16.8.2011. godine. Ja moram reći da smo mi jučer dovodili Planinčića ovdje kod nas na pripremu uz vašu naredbu i da je iskazao da ima prijetnje, evo ja sad ću da citiram, da ima prijetnje, da se osjeća nesigurno, naročito u zatvoru gdje se nalazi, da je molio da ne ide na izdržavanje kazne u pojedine zavodske zavode gdje postoje opasnost od istoga. Ja bih napomenula da je časni sude pred vama u sudnici, kad mu se izricala presuda, isti rekao da je tokom ranijih kontakata ovdje u sudnici, kad je bilo izjašnjenje o krivnji, produženje pritvora, obratio mu se Lakić Milenko riječima, ja ću parafrazirati, da dobro vodi računa, da tamo gdje će ići, da mu je poručio Rajko da tamo gdje će ići je jako hladno. I da ponese deku. Znači, evo ja ću da citiram sada to da evidentno i sasvim evidentno iz vaše iz iskaza da svjedokova osjeća strah. Ja molim pauzu 5 minuta ili samo da donesemo iskaz da to prezentiramo svjedoku. Dobro. Ne bi bilo bolje pitati da se svjedok plaši zaista sad. Ja znam šta tužiteljstvo sad želi. Ne plašim se ničega, ne želim da svjedočim i to je to. Razlog što ne želite da svjedočim? Pa ne želim da svjedočim zato što, znači, što je sve ovo, znači, protiv meni je što do sve bilo, znači, to je sve namontirano, znači, sve je lijepo to tako smješteno, znači, i to je to. Znači, osuđen sam na osnovu izjave Dragiše Rajaka, Đuri Željka i Dumanj Sejada.
za pola stvari za koje nisam kriv. Znači, ne želim da svjedočim, znači, sudite me. Još jedno pitanje. Za ovo i to je to. Osuđen je i na osnovu pokazivanja lica mjesta gdje je Rajak ubijen. Rajko, pardon. Rajko, izvinjavam se. Znači, na osnovu tih još nekih detalja, časni sud dobro zna na osnovu koji dokaza, bar je to vijeće bilo, ovaj to. A na kraju krajeva, časni sude, mi imamo fotografije i dokumentaciju na kojoj ovaj prisutni svjedok pokazuje mjesto gdje je stajao Zija Turković i čuvao stražu na donjem dijelu puta Sarajevo mosta. Dobro, ne morate. Znači, ne morate. Znači, to je dio ispitivanja, još da vam kažem da postoje. Znači, koja se je pjesma slušala, da se slušala što se ne ubi ispod one kruške i tako dalje. Dobro. Pa evo. Sada kažem da je općinski sud u Sarajevu 1979. godine donio odluku o valjanosti dokaza kad optuženi pokazuju. A to je stari zakon, jest. Dragi kolega, 79. To smo ono, nekad smo. Nećemo se preprati sudnice. Već ste trebali posla saradnika da donese, do sada je trebalo donijeti. Daniele? Da. Još jednom vas pitam, hoćete svjedočiti? Ne. Ne želim da svjedočim. Sud donosi rješenje. Svjedok Daniel Planinčić se novčano kažnjava 10.000 KM zbog odbijanja svjedočenja. Ste čuli rješenje? Da. Kakav je već sad vaš stav? Slažem se. Slažete se? Ne, ja ništa protiv. Nećete i dalje da svjedočite? Da. Da smo prinuđeni novo rješenje da donesemo. Ako dozvoljavate, izvolite. Treba donijeti pismeno rješenje, možda će se čovjek žaliti, pa da ponovo ga pozovete, hoće li se doći i tako dalje. Mora se to stepenovati, tako predviđa ZKP. Eto, a vi uradite kako mislite. Ne predviđa tako ZKP. Ne. Nego pročitat ću vam odredbu ako hoćete, želite da znate. Ako i poslije toga odbije da svjedoči, može biti zatvoren. Tako da može i na istom pretresu, a može i poslije. Ali evo, daćemo mu priliku da u zatvoru ponovno razmisli poslije dobijanja ovog rješenja, pa ćemo ga pozvati ponovno. Čuli ste, Daniel? Čuo sam, nemam što razmišljati, znači. Neću svjedočiti. Evo, samo da identifikujem ovaj zapisnik. I možete biti, možete napustiti sud, samo da identifikujem zapisnik. Sada na ovakvu situaciju ne... Svjedoka? Ne možete. Ne možete jer nije direktno ispitan. Kako ćete pitati? Možete sudu postaviti ili nešto, ako je procesno, ali svjedoku ne možete. Daniela, doviđenja. Molim? Izvolite. Mislio sam da ga pitam, da objasni kako je iznuđen iskaz, pošto je svjedok rekao da je iznuđen iskaz. Pa rekao je da je namješteno mu... Upozorenje, Milenko. Časni sud. Danas smo, dakle, iscrpili što smo planirali. Sticajem prilike. Prilika, evo sad ćemo pitati tužiteljicu koji su dalji, koji je daljni redoslijed svjedoka. Na ovo rješenje sada, kada dođe, mi ćemo ponovo predložiti saslušanje svjedoka. Dobro. Ovoga, ali u fazi, znači, zavisi od rješenja. Ali da ne bi sad dužno, sljedeći put predlažemo svjedoka Šarić Semira i Zeković Emira. Šarić Semira i Zeković Emira. Znači, svjedoci na stran 42, poznačeni brojem 4 i 6. Uz napomenu, da ćemo tom prilikom prezentirati dokaze. Znači, izvještaj o analizi tonskih zapisa, to će prezentirati u analizu, znači Šarić Semir, a Zeković Emir ćemo prezentirati sve dokaze, da se ne ponavljamo, koje smo prezentirali isljamo kalendaru, dobro. Znači da se ne ponavljamo. E, sad imamo prostora i mogućnosti da ove tenčke stvari, prvo se javi branilac. A ja sam mislio za ove dokaze. Dobro. Nek ide po redu. Časni sude, samo ova dva tehnička pitanja.
Znači, prvo pitanje vezano za pritvor mog branjenika koji je u Zenici. Pošto, obzirom da postoji rješenje ovog suda još iz septembra o njegovom prebacivanju negdje na područje Sarajeva, ja bih molio sud, ako postoji ikakva mogućnost, da se on prebaci ili u KPZ Kula ili u Sarajevo, pošto zaista familija i nemaju mogućnosti da mu idu u posetu u Zenicu, a ja sam neki dan, znači, otežana je ta komunikacija. Također, ja sam se vam obratio sa molbom za postavljanje dodatnog branioca s obzirom na dužinu i učestalost ovih pretresa, je nemoguće očekivati da i na obavezu u drugim predmetima, pa bi ja molio da se donese rješenje u skladu sa tim zahtjevom. Predložili ste Kadi Sulejman. Da. Slaže li se Saša s tim? Slaže. Dobro. Riješit ćemo to do sljedećeg glavnog pretresa. Što se tiče premještaja, na tome radimo. Evo i Milenko čeka na taj premještaj, ali najvjerojatnije će uskoro u Oraše moći, pošto će Daniel ići na izdržavanje kazne. Ja sudija stvarno da se ne bi ponavljao svaki dobro, put. Dobro, to smo riješili. Dakle, vrlo brzo će se u Oraše ići. Danilac Karkin je podnio također prijedlog za dostavu podataka vezani za imunitet. Sud posjeduje samo odluku, ništa drugo. A za sve ostalo obratite se tužilaštvu gdje je sve ono što vas interesuje. U redu, hvala. Ja imam samo, dakle, nema primjedbi na dokaze koje želi izvoditi tužilaštvu. Nikakva primjedba nema vezano za svjedoka Zekov Čemira, za kojeg smo dobili i iskaze i tako dalje. Za Šarće Semira smo dobili njegov iskaz, dobili smo i njegov izvještaj, ali dobili smo i transkript. Ja ću unaprijed predložiti da se ne prihvati taj transkript, nego da se sluša, da se slušaju ti zapisi koji su presretnuti, odnosno koji su slušani u čeliji Mostarskog zatvora, obzirom da uz ove transkripte koje je pisao ovaj svjedok, postoji objašnjenje. Svjedok u ovome razgovoru govori to i to. Pa za sljedeći razgovor, kad svjedok govori o tome i tome. Dakle, upućuje nas odmah, ne trebamo mi zaključivati ni slušati ništa, on nam to sve kaže. Ja se pozivam na odluku ovog istog suda u predmetu koji smo zastupali tužiteljica i ja, koji je pravomoćan, a ja ću dostaviti tačan broj. Šarić. I Ante Tomas. Tužiteljica, imam upozorenje danas. Tužiteljica mi je pomagala. Neka. Mogli je ja zastupati. Red u sudnici mora biti za sve. Da, hvala. Isti, jel? I za nas, vijeće, i za stranke, i za branioce. U pogledu transkripta, možemo li to ostaviti vezano kad budemo predlagali te dokaze tužilaštva, kad bude predlagao, pa da riješimo o tome? Ne, ali najavljeno je već da ćemo to izvoditi uz dokaz. Izvodite, tužiteljice. U pravu ste, ali za opomenu. Hoću da kažem, Semir će puštati razgovore, znači mi ni u jednom momentu nismo rekli ni osporili da se neće čuti sud, ni sudnica, ni javnost, šta je to na tim CD-ima snimljenim razgovorima, a transkript je to izvještaj koji je sačinio kolega, on će objasniti na osnovu čega i zašto je došlo do tog zaključka. I molim da je ovo preuranjeno uopšte raspravljati o tome. A to sam i rekao, ja. Pa ne, kad dobijete vidište da svjedok daje zaključke, šta će nam tu nešto više? Sud će imati u vidu ako je zaključak. Neću dozvoliti zaključak. Tako, hvala lijepo. Dobro. Jesmo sve završili za danas? Jesmo. Hvala lijepo. Vidimo se naredni ročište. Molimo, stanite. Objasni kako je iznuđen iskaz, pošto je svjedok rekao da je iznuđen iskaz. Pa rekao je da je namješteno mu. Upozorenje, Milenko. Časni sudac. Danas smo... Dakle, iscrpili što smo planirali, sticajem prilika. Evo sad ćemo pitati tužiteljicu koji je daljni redoslijed svjedoka. Na ovo rješenje sada kada dođe, mi ćemo ponovo predložiti saslušanje svjedoka ovoga, ali u fazi, znači, zavisi od rješenja. Ali da ne bi sad dužno, sljedeći put predlažemo svjedoka Šarić Semira i Zeković Emira.
Šarić Semir. Semira i Zeković Čemira. Znači, svjedoci na stran 42, poznačeni brojem 4 i 6. Uz napomenu da ćemo tom prilikom prezentirati dokaze. Znači, izvještaj o analizi tonskih zapisa, to će prezentirati u analizu, znači Šarić Semir, a Zeković Emir ćemo prezentirati sve dokaze, da se ne ponavljamo, koje smo prezentirali istljamo kalendaru, dobro. Znači da se ne ponavljamo. E, sad imamo prostora i mogućnosti da ove tenčke stvari, prvo se javio branilac. A ja sam mislio za ove dokaze. Dobro. Nek ide po redu. Časni sude, samo ova dva tehnička pitanja. Znači, prvo pitanje vezano za pritvor mog branjenika koji je u Zenici. Pošto, obzirom da postoji rješenje ovog suda još iz septembra o njegovom prebacivanju negdje na područje Sarajeva, ja bih molio sud, ako postoji ikakva mogućnost, da se on prebaci ili u KPZ Kula ili u Sarajevo, pošto zaista familija i nemaju mogućnosti da mu idu u posetu u Zenicu, a i ja sam neki dan, znači, otežana je ta komunikacija. Također, ja sam se vam obratio sa molbom za postavljanje dodatnog branioca s obzirom na dužinu i učestalost ovih pretresa. Nemoguće očekivati da obaveze u drugim predmetima, pa bi ja molio da se donese rješenje u skladu sa tim zahtjevom. Predložili ste Kadi Sulejman. Da. Slaže li se Saša s tim? Slaže. Dobro. Riješit ćemo to do sljedećeg glavnog pretresa. Što se tiče premeštaja, na tome radimo. Evo i Milenko čeka na taj premeštaj, ali najvjerojatnije će uskoro u Oraše moći, pošto će Danijel ići na izdržavanje kazne. Ja sudija stvarno da se ne bi ponavljao svaki put ista. Dobro, to smo riješili. Dakle, vrlo brzo će se u Oraše ići. Danilac Karkin je podnio također prijedlog za dostavu podataka vezani za imunitet. Sud posjeduje samo odluku, ništa drugo. A za sve ostalo obratite se tužilaštvu gdje je sve ono što... Nego pročitat ću vam odredbu ako hoćete, želite da znate. Ako i poslije toga odbije da svjedoči, može biti zatvoren. Tako da može i na istom pretresu, a može i poslije. Ali evo, daćemo mu priliku da u zatvoru ponovno razmisli poslije dobijanja ovog rješenja, pa ćemo ga pozvati ponovno. Čuli ste, Danijel? Čuo sam, nemam što razmišljati, znači. Neću se evo, samo da identifikujem ovaj zapisnik i možete napustiti sud, samo da identifikujem zapisnik. Sad na ovakvu situaciju svjedoka? Ne možete jer nije direktno ispitan. Kako ćete pitati? Možete sudu postaviti ili nešto, ako je procesno, ali svjedoku ne možete. Daniel, doviđenja. Molim? Izvolite. Mislio sam da ga pitam, da objasni kako je iznuđen iskaz, pošto je svjedok rekao da je iznuđen iskaz. Pa rekao je da je namješteno mu... Upozorenje, Milenko. Časni sudac. Danas smo, dakle, iscrpili što smo planirali. Sticajem prilike. Prilika, evo sad ćemo pitati tužiteljicu koji je daljni redoslijed svjedoka. Na ovo rješenje sada kada dođe, mi ćemo ponovo predložiti saslušanje svjedoka ovoga, ali u fazi, znači zavisi od rješenja. Ali da ne bi sad dužno, sljedeći put predlažemo svjedoka Šarić Semira i Zeković Emira. Šarić Semir. Semira i Zeković Emira. Znači, svjedoci na stran 42, poznačeni brojem 4 i 6. Uz napomenu da ćemo tom prilikom prezentirati dokaze. Znači, izvještaj o analizi tonskih zapisa, to će prezentirati u analizu, znači Šarić Semir, a Zeković Emir ćemo prezentirati sve dokaze, da se ne ponavljamo, koje smo prezentirali istljamo kalendaru, znači da se ne ponavljamo. E, sad imamo prostora i mogućnosti da ove tenčke stvari... Prvo se javio branilac. A ja sam mislio za ove dokaze. Dobro. Nek ide po redu. Časni sude, samo ova dva tehnička pitanja. Znači, prvo pitanje vezano za pritvor mog branjenika koji je u Zenici. Pošto, obzirom da postoji rješenje ovog suda još iz septembra o njegovom prebacivanju
negdje na područje Sarajeva. Ja bih molio sud, ako postoji ikakva mogućnost, da se on prebaci ili u KPZ Kula ili u Sarajevo, pošto zaista familija i nemaju mogućnosti da mu idu u posetu u Zenicu, a ja sam neki dan, znači, otežana je tako. Donjem dijelu puta Sarajevo mosta. Dobro, ne morate. Znači, ne morate. Znači, to je dio ispitivanja, još da vam kažem da postoje, znači, koja se pjesma slušala, da se slušala što se ne ubi ispod one kruške i tako dalje. Pa evo. Sada kažem da je općinski sud u Sarajevu 1979. godine donio odluku o valjanosti dokaza kad optuženi pokazuju. A to je stari zakon, yes. Dragi kolega, 79. To smo ono nekad. Nećemo se preprati sudnici. Već se trebali posla saradnika da donese, do sad je trebalo donijeti. Daniele. Da. Još jednom vas pitam, hoćete svjedočiti? Ne. Ne želim da svjedočim. Sud donosi rješenje. Svjedok Daniel Planinčić se novčano kažnjava 10.000 KM zbog odbijanja svjedočenja. Ste čuli rješenje? Da. Kakav je već sad vaš stav? Slažem se. Slažete se? Ne, imam ništa protiv. Nećete i dalje da svjedočite? Da. Sad smo prinuđeni novo rješenje da donesemo. Ako dozvoljavate, izvolite. Treba donijeti pismeno rješenje, možda će se čovjek žaliti, pa da ponovo ga pozovete, hoće li svjedočiti i tako dalje. Mora se to stepenovati. Tako predviđa ZKP. A vi uradite kako mislite. Ne predviđa tako ZKP. Ne. Nego pročitat ću vam odredbu ako hoćete, želite da znate. Ako i poslije toga odbije da svjedoči, može biti zatvoren. Tako da može i na istom pretresu, a može i poslije. Ali evo, daćemo mu priliku da u zatvoru ponovno razmisli poslije dobijanja ovog rješenja, pa ćemo ga pozvati ponovno. Čuli ste, Daniel? Čuo sam, nemam što razmišljati, znači. Neću svjedočiti. Evo, samo da identifikujem ovaj zapisnik i možete biti, možete napustiti sud, samo da identifikujem zapisnik. Sada na ovakvu situaciju ne... Svjedoka? Ne možete. Ne možete jer nije direktno ispitan. Kako ćete pitati? Možete sudu postaviti ili nešto, ako je procesno, ali svjedoku ne možete. Daniela, doviđenja. Molim? Izvolite. Mislio sam da ga pitam, da objasni kako je iznuđen iskaz, pošto je svjedok rekao da je iznuđen iskaz. Dobar dan za svjedoka. Reste nam ime i prezime. Planinić Danijel. Ime oca? Mirko. Po zanimanju ste? Student. Gdje ste nastanjeni? Bijeljna. Ja želim nešto da kažem sam prije, a nešto počnemo. Samo da ja vama dam upozorenje, pa ćete reći. Vi se saslušavate kao svjedok u ovom predmetu. Dužnost svjedoka da govori istinu, lažno svjedočenje predstavlja krivično djelo. Nećete polagati zakletvu jer ste optuženi i osuđeni u ovom predmetu. I sad izvolite reći. Ja ne želim da svjedočim ni protiv Milinka Lakća, ni protiv Zijala Turkovića. Svjestan sam da mogu biti krivično gonjen, znači nemam ništa protiv. Znate li da možete biti novčano kažnjeni što odbijate da svjedočite? Znam, sve znam. I da vam se može odrediti pritvor ako i dalje odbijate? Da. I na sve pristajete? Da. Ako nam možete samo dozvoliti, mi smo zaboravili original izjave. Da prezentiramo samo original izjave, da identifikujemo da li je to potpis na njegove izjave. Ako možete dati 5 minuta da donesemo tu izjavu. I nećemo imati više pitanja. Dobro. Daniel, jeste vi dali iskaz? Da.
Jeste. Da, znači ja imam fotokopiju ovde čas sude danas i greško Panoš 16. gospod 2011. godine. Ja moram reći da smo mi jučer dovodili Planičića ovde u sud, kod nas na pripremu uz vašu naredbu i da je iskazao da ima prijetnje, evo ja sad ću da citiram, da ima prijetnje, da se osjeća nesigurno, naročito u zatvoru gdje se nalazi, da je molio da ne ide na izdržavanje kazne u pojedine zavodske zavode gdje postoje opasnost od istoga. Ja bih napomenula da je časni sude pred vama u sudnici, kad mu se izricala presuda, isti rekao da je tokom ranijih kontakata ovde u sudnici, kad je bilo izjašnjenje o krivnji, produženje pritvora, obratio mu se Lakić Milenko riječima, ja ću parafrazirati, da dobro vodi računa, da tamo gdje će ići, da mu je poručio Rajko da tamo gdje će ići je jako hladno. I da ne zadu, da ponese deku. Znači, evo ja ću da citiram sada to da je evidentno i sasvim je evidentno iz vaše evo iz iskaza da svjedokove osjeća strah. Ja molim pauzu 5 minuta ili samo da donesemo iskaz da to prezentiramo svjedoku. Dobro. Ima li Zijad pitanje? Pa imam, eto, kad sam već...